žele staviti potpis, odnosno supotpis na prijedlog novog imena, a to je gospodin Mijo Valiđić. Kako vi vidite izlaz, odnosno rješenje te situacije? Je li tu moguće neko novo ime predložiti? I slažete li se s dijelom oporbenih zastupnika koji kažu da je ovo moguća ugroženost nacionalne sigurnosti? Kažu je da se radi o sukobu ega između vas zapravo i predsjednika Milanovića, da je to pozadini ove priče. Kaže dio oporbe, evo s kojima smo danas razgovarali, kaže da se radi o sukobu ega vas i predsjednika. Pa ne, radi se vrlo jednostavnoj situaciji. Kao što znate, mi smo se usuglasili da će gospodin Kinder biti razriješen dužnosti. Međutim, smo ga zadržali na toj dužnosti dok se ne postigne dogovor o kandidatu koji bi ga naslijedio na čelu vojno sigurnosno-obavještajne agencije. Ministar obrane je sukladno zakonu na temelju konzultacija predložio generala Miju Valđića. Riječ je o aktualnome šefu vojno-obavještajne uprave i uglavnom stožera. Podsjetit ću da je gospodin Valiđić imenovan između ostaloga i privolom odlukom predsjednika Republike, na mjestu na kojem je danas. Dakle, ne može biti na srodnije mjestu nego što je ovo vojno-sigurnosno-obavještajna agencija, a ovo je obavještajna uprava glavnog stožera u okviru Ministarstva obrane. Mislim da je ministar sukladno svojim ovlastima predložio kompetentnu osobu, osobu koja ima kredibilitet, ima potrebne znanja. Sve je potrebno uvjete da obavlja taj posao, dakle, riječ je o profesionalcu, o časniku Hrvatske vojske, dakle, nije ga našao negdje uz put da se bavi ne znam čim drugim, dakle, bavi se onim zašto je nadležan. I tu je teret odgovornosti na predsjedniku Republike. Nema tu nikog kolega, ima prijedlog koji stoji, koliko je meni poznato, od veljače ovog predsjednika. Možete li pretpostaviti što stoji iza njegovog neprihvaćanja, odnosno dakle, te šutnje, evo kažete od veljače, radi li se o nekom inatu zbog tog animoziteta koji postoji prema ministru, odnosno prema vama? Ne znam, to je potpuno nebitno. A to pravo čini to mi je prazno. Ono što je stav vlade je da mjesto treba popuniti, kandidat koji je predložen i kompetentan po svim objektivnim kriterijima, čak i riječ osobi koji je i predsjednik Republike nedavno odobrio za dužnost koju je sad. A šta to se ne imenuje? Jer znamo da i zamjenika trenutačno nema s obzirom jel, na posao. Ugrožava li to nacionalnu sigurnost? Ne, ne ugrožava. Dobro, znači, to je jedno za praznost. Da, to procedura je tako da se mora dobiti suglas. Ako se ne dobije, što onda? Nije do nas. Pitajte tamo gdje suglasje nema.